nego je to jedna mjera u sveopćem suzbijanju pandemije u našoj državi. Nadam se da će ti ljudi doći pameti, da neće se povoditi za koje kakve. Ja bih sad potpuno jasno vlasno rekao političkim projektima i nastojanjima pojedinaca koji na taj način pokušavaju zadobiti jeftine političke poene neodgovorno igrajući se za zdravlje naših sugrađana. Mislim da se određene sankcije moraju uvesti. Ja mislim da te sankcije treba biti jedino isključivo da neko mora izgubiti posao, što više mislim da ne treba. Vjera i implementacija u školama i šta se zbiva, zbiva se to da u najvećem broju slučajeva škola se odvija kako je zamišljeno i planirano, provode se odluke nacionalnog stožera oko prezentiranja bilo COVID potvrde ili potvrde obiteljskog liječnika o preboljenju. U logici stvari, ako uvažavamo za ulazak u prostor, ajmo reći neke škole, da osoba koja je preboljela COVID-a nije se testirala, se testira, dođe sa potvrdom obiteljskog liječnika o preboljenom COVID-u i to joj vrijedi jednako u našim propisima unutar Hrvatske, kao dokaz da se ne treba testirati brzim antigenim testom na svakog dva dana.